Dobro jutro, lijep pozdrav sa Sinjske pjace. 0 stupnjeva je u Sinju, gusta magla je u cijelom Sinjskom polju. Kažu domaći ljudi, tek oko podne se magla digne s ovog područja. Razlog tomu su vjerojatno velike razlike u dnevnim i noćnim temperaturama. No, kažu to je za ovo doba godine uobičajeno. No, pođimo redom, ima problema diljem Dalmacije kad je u pitanju stanogradnja, točnije POS-ovi stanovi. Vidjeli smo priču prije neki dan u našoj emisiji o stanovima, odnosno problemima sa zgradama POS-ovim u Splitu na Splitskoj kili. Problemi su se pojavili, kažem, i u Makarskoj. Tamošnji POS-ovi stanovi poplavljeni su nakon svake jače kiše. Izvođač je bila tvrtka Gradina iz Vrgorca, investitor APN. A na prigovore stanara nitko ne odgovara. Zapravo i ne znaju tko će i kako riješiti problem, ne znaju kojim putem ulazi voda u njihove stanove, a nakon svake obilne kiše poplave i hodnici tih zgrada. Kažu da su osobito problematični prozori koji su loše izrade i pitaju se hoće li izdržati nove najavljene olujne bure na makarskome području. Vijest iz Kaštela vezana je uz radnička prava. Naime, zaposlenici Jadranske željezare, odnosno Željezare Split i vlasnici te firme Adria Čelik imaju probleme u komunikaciji. Vlasnici ne nude nove ugovore o radu. Radnici čekaju, sindikati s poslodavcem pokušavaju ući u pregovore, no 200 radnika ne želi se odreći svojih potraživanja, a na današnjem zboru radnika odlučit će hoće li zatražiti pokretanje stečaja. Ovo javljanje iz Sinja zaključit ćemo s jednom lijepom pričom koja nam stiže s otoka Hvara. Naime, točno na ulazu u grad Hvar smještena je jedna zanimljiva farma. Na njoj su brojne divlje životinje. Riječ je o jednom novom projektu. Zanimljivo je kako je zapravo cijela priča posebno zanimljiva djeci, a roditeljima je zanimljivo to što se ulaz u taj svojevrsni otočni zoološki vrt ne naplaćuje. Pa poslušajmo što kaže pokretač ovog projekta. Znači ovako, najviše imamo domaćih, kokoše, krave, koze, ovce, jeleni, svinje, vjetnamske svinje, divlje svinje. Evo, sinošna je došla ljama, evo već je jako pitoma, što me iznenadilo nakon prvog dana, da mislim da će biti malo divlja. Kazahstanski orao, onda gore imamo malu englesku vjetnamsku, kao neka vrsta vjetnamske svinje, ostanu baš male ovakve kolika je. Imamo tvorića, imamo patke, imamo kornjače, imamo pasa Eli, mačku, tigricu, snježne sove, krokodila Krokića i evo na papiga Rea. I još toga, samo ko će se sa svega siti, stvarno ima toga dosta. Ima toga dosta, dakle jedno pravo životinjsko carstvo na otoku Hvaru, no mi ćemo ostati ne na Hvaru, nego na širem sinjskom području. Za otprilike sat vremena javit ćemo vam se iz Glavica pored Sinja. Do tada, lijep pozdrav. Dobar tek, kolege, kao prvo. Lijep pozdrav iz Glavica pored Sinja. Iza mojih leđa je pušnica jednog uglednog obiteljskog gospodarstva. U Glavicama kažem obitelj Poljak. Pored mene je mladi gazda Mate Poljak. Mate, dobar ti dan. Vrijeme je, kažu, ove godine idealno za pršute i sve ove lijepe stvari suhomesnate na ovom području, je li tako? Dobar dan i vama. Vrijeme je super. Vrijeme bolje ne može biti za sušenje pršuta. Pršut na ovom vremenu mora biti ekstra pršut. Što treba pršutu? Kažemo, odnosno, znamo da je bura nužna, tako? Da, da, bura je najnužnija. I treba je te imati pravo drvo, po mogućnosti bijelo, bijeli grab. Zadimljenje, je tako? Da, da, zadimljenje, tako je. Evo, vi ste mlad čovjek, živite u Glavicama pored Sinja i radite na svom gospodarstvu, imate sve, i svinje, i krave, i siranu, proizvodite pršute. Zašto ne tražite neku vezu, recimo, za neko radno mjesto u državnoj službi ili? Da, ja radim sve sam, zaposlen sam sam kod sebe. I to je kvaliteta našeg čovjeka na selu, da se bori i mora uspjeti, kad tad on mora uspjeti. Koliko dnevno radite? Radim dnevno od 14 do 16 sati. A ostalo spavanje ili? A ostalo odmor i spavanje. I malo pršuta, a? I malo pršuta, sira, tako, domaći. Hvala vam lijepa. Stručnjak za hranu i piće, profesor dr. Mirko Gugić. Evo, što nam zapravo govori ova priča poljoprivredna ovdje u Glavicama, pored Sinja? Ima li smisla baviti se poljoprivredom?
Ima ih to jako puno i opravdano. Evo, ovo je najbolji primjer ovdje gospodina Poljaka. On ima kontrolu od sirovine do gotovog proizvoda. A prirodni uvjeti su idealni. Evo vidite, danas mi smo ovdje, vrijeme je obračne magla, a nije ju škura bura. A bura je ta koja daje i koja je zapravo sukus kvalitete tog proizvoda. A bura je aromatičan vjetar. Ona puše preko aromatičnog bilja našeg podnevlja ljekovitog. Vi osjećate neki samiris ovdje lijepi? Pa vrlo ugodan miris, to naši gledatelji ne mogu znati, ali... A taj miris je jako bitan u proteolizi pršuta. Znači ona suši pršut, ona kontrolira, ona je zapravo taj katalizator projekcije proteolize koja ide dojemno, kislina dalje ne ide. Zato... Otišli ste vi u struku daleko, ali evo samo jedno pitanje. Spomenuli smo drva za dimljenje, zašto su ona tako važna? Čujte, evo, prostite, ja izletim, znate, ipak to mi je struka. Ova drva je jako važna i to je lijepo složena jedna priča. Rekao sam od početka od sirovine do proizvoda. On najprije sirovinu, on svinje stvori biljojeda. A ljudima najviše je paše hrana meso biljojeda. Ili eventualno svejeda, a znate da mi zvijer ne jedemo. Znači, tema je široka, moramo dalje. Hvala lijepo. Idemo dalje. Znači sve je tu pod kontrolom, a to je vrlo važno za kvalitetu. Za kvalitetu koju mi dobijemo na ovom imanju ovdje i što ih prepozna da ta kvaliteta na Međunarodnom sajmu pršuta u Sinju gdje čovjek dobija zlatne medalje. Uzeli ste mi riječ iz usta, moram dalje. Upravo o sajmu, dakle dvije riječi, gospođa Ana Barać iz poduzetničkog centra Sinj. Dakle, evo, najavimo i sajam pršuta u Sinju na kojem će sudjelovati ova obitelj. Tako je, ove godine 28. i 29. događa se 10. jubilarni nacionalni sajam pršuta i trajnih suhomesnatnih proizvoda u Sinju. Evo, ja koristim priliku da pozovem sve one koji su zainteresirani i kao izlagači i kao posjetitelji iz cijele Republike Hrvatske da se pridruže ove godine u Sinju. Evo, mene ste već nagovorili, hvala lijepa. Poštovani gledatelji, moramo se dakle pozdraviti od vas iz Glavica pored Sinja. Vrijeme brzo teče. Čuli smo zanimljivi sajam pršuta u Sinju za nepuna dva mjeseca. Bit ćemo tamo. Lijep pozdrav!